smo tu predvidjeli, dakle u našem programu, danas ne bi puno o tom dijelu programa, ali ćemo posebno to predstavljati, predvidjeli i banke hrane i sve ostalo, dakle za socijalno najugroženije, ali ako me pitate koje je rješenje da udio naših ljudi koji su u tom riziku od siromaštva bude što manji, to nisu socijalne mjere, to je razvoj gospodarstva. A razvoj gospodarstva možemo postići jedino na ovakav način, kroz porezna rasterećenja. Dakle, kako bi naše gospodarstvo bilo konkurentno, kako bi bilo što više radnih mjesta koja su dobro plaćena i kako bi, dakle, i sami naši ljudi, mi imamo jedan ogroman broj ljudi koji su u mirovini, a mirovine su jako niske i tu također imamo velik broj ljudi koji su u tom riziku od siromaštva s obzirom na rast cijena i moramo napraviti sve da te mirovine rastu. Tada ove socijalne mjere, neke sam spomenuo, banke hrane, ali postoje i razno razne druge socijalne mjere kojima se ide prema socijalno ugroženima, bi činile puno manje proračunskih izdataka. Dakle, razvoj gospodarstva i konkurentnost gospodarstva je jedini način kako izaći iz ove situacije. Uza ove sve mjere nužan je i obračun s korupcijom, kako bi svatko u ovoj našoj Hrvatskoj imao jednake prilike, jednake šanse. To želimo za ovu našu domovinu. Ne da neko bude povlašten, da nekome država bude majka, nekome maćeha, da nekoga treba posebno pomagati, ne smanjiti tu svemoćnu državu, ali ojačati gospodarstvo i konkurentnost gospodarstva. Mislim da je to jedini put. Evo.